Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti mreže TV Split. Struka je godinama upozoravala Splitsko-dalmatinsku županiju i ravnatelja Županijskog doma zdravlja na devastaciju mreže primarne zdravstvene zaštite i nedostatak liječnika svih djelatnosti, i ne samo liječnika, nego i medicinskih sestara. Poručili su danas iz Hrvatske udruge ugovornih ordinacija. Prema podacima kojima oni raspolažu, u Hrvatskoj nedostaje 46% pedijatara, 42% ginekologa, do 40% obiteljskih liječnika. U sljedeće 4 godine 4000 liječnika odlazi u mirovinu, 650 ih se nepovratno iselilo, a prosjek starosti liječnika je 56 godina. I opet na struka predaje na milost i nemilost regionalne politike, poručili su dalmatinski liječnici. Prema zakonu, specijalizacije liječnika odobrava ministarstvo, a financira županija. No 10 godina plan specijalizacija se uopće nije provodio, navodno im je bio veliki trošak, pa se devastirala kvaliteta i, što je još važnije, kvantiteta zdravstvene zaštite. Mi koncesionari i zakupci, mi već 20 godina djelujemo, bilo kao zakupci, bilo kao koncesionari djelatnosti, uplatili smo u 5 godina. Prosječno, što nam je županija dala i dopis, 40 milijuna kuna koncesijskih naknada. U 5 godina je toliko i zakupnina. U 5 godina je i više od toga zajedničkih troškova i dupliranih računa za retrogradno izdate račune i PDV-a. Znači, mi smo dali preveliki broj miliona u 5 godina, zamislite još kad to zbrojite u 20 godina. Sve to se moglo usmjeriti na financiranje specijalizacija ginekologije, pedijatrije, obiteljske medicine. Ovaj problem nije novitet u županiji, no liječnici su dodatno izrevoltirani što je ravnatelj Splitskog županijskog doma zdravlja Dragomir Petrić prije 4 dana prozvao u Saboru Mira Bulja da govori neistine po pitanju specijalizacija i stanja u domu zdravlja. Da je županija predvidila i nije iskoristila priliku i obvezu, što je po zakonu i zakonu o zdravstvenoj zaštiti i ustavu obvezna organizirati i financirati primarnu zdravstvenu zaštitu. Znači, nedostaje specijalizacija radiologije, ginekologije, pedijatrije, obiteljske medicine, medicine rada, magistara biokemije. Znači, nedostaje svega u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, a jedina odgovorna za to je županija i normalno njihova produžena ruka, ravnatelj doma zdravlja. Osnovno je da je taj isti ravnatelj doma zdravlja u radio Splitu u Eter rekao da specijalizacije ginekologija i pedijatrija nisu dio primarne zdravstvene zaštite, da su kliničke specijalizacije i normalno sad sumiramo rezultat takvih djelovanja. Problema ima i u pedijatriji. Kada liječnica ode u mirovinu, nekoliko stotina djece u jednom danu ostane bez pedijatra. Roditelji tada trebaju ići od vrata do vrata i moliti da ih primi drugi pedijatar, koji i onako već ima previše pacijenata. Mi imamo 36 pedijatara, od toga su nam 4 umirovljenika koje su produžile 2-3 godine svoga rada i koji u stvari održavaju sustav. Do konca godine nam odlaze još 3 pedijatra stječu uvjete za mirovinu i nadamo se da će biti voljni produžiti. To vam je 7 pedijatara od 36 koji u stvari održavaju sustav da se sustav ne raspadne. Posebno je teško u malim mjestima gdje djecu liječi tek 1 ili 2 pedijatra. U tim mjestima će čak 3 uskoro u mirovinu, a specijalizanata nema na vidiku, kaže Mladinić Vulić. Ako je pedijatar u 61 godinu započeo raditi, znači da je za specijalizant za njega trebao već biti poslat prošle godine. Jer za 4 godine kolegica steče uvjete za mirovinu. Prema podacima, 500 000 osiguranika u državi nema svog izabranog liječnika primarne zdravstvene zaštite, na čemu ne troši HZZO kojem uplaćuju zdravstveno osiguranje. Tako 400 000 žena nema ni izabranog ginekologa. Timovi bez nositelja dodatni su problem i koliko god upozoravale ove 2 liječnice, kaže Divić, ništa se ne mijenja. Kako su nas već devastirali u broju pedijatre i ginekologe, uputili smo županiji i upravnom vijeću doma zdravlja zahtjev da sve domske ginekologe i pedijatre upute u ugovornu ordinaciju, a to je bivša koncesija, da bi mi mogli podmirivati nedostatak kadra ugovaranjem skupne prakse za timove bez nositelja. Da nam se ponovo ne dogodi nekakav eksces i smrtni ili ne daj Bože kakav slučaj kao u Metkoviću. Znači, osnovno je da ne možemo mi biti odgovorni za neodgovornost ni organizaciju doma zdravlja. Zašto? Zato što naše kolege ginekolozi pokrivaju Vrgorac, vi spored svojih ordinacija. Sustav se ne organizira tako da se kaže da je zakup koncesija, znači da je to privatno i da to nije njihov problem. Sve je to javno zdravstvo sa ograničenim sredstvima, jer mi smo, kad smo išli u taj zakup, odnosno koncesiju,
nismo išli svojom voljom, nego su nas jednostavno potjerali, nismo ni znali u šta idemo. I sad odjedanput, kao da smo mi sami stvarali taj sustav je organiziran u okviru same države. Znači javno zdravstvo koje je tako organizirano i ono mora biti organizirano da se održava. U županiji nedostaje 6 ginekologa i isto toliko pedijatara. Problema imaju u obiteljskoj medicini gdje bi na razini primarne zdravstvene zaštite, a po direktivi Europske unije, od sljedeće godine trebali ulaziti samo specijalizanti. Započela je druga međunarodna konferencija poslovna radionica turizma posebnih interesa Split B2B organizacije udruge destinacijskih menadžment kompanija Dalmacije u kojoj sudjeluje više od 40 poslovnih subjekata iz Hrvatske kao ponuđača i inozemnih poslovnih subjekata kao kupaca. Cilj je uspostava partnerstva koja će rezultirati novim turističkim dolascima gostiju visoke platežne moći u vrijeme pred i po sezone. Udruga destinacijskih menadžment kompanija Dalmacije organizator je međunarodne konferencije i poslovne radionice turizma posebnih interesa Split B2B. Riječ je o jedinstvenoj poslovno-turističkoj burzi u Republici Hrvatskoj u kojoj će sudjelovati 50-ak poslovnih subjekata iz Hrvatske i inozemstva. Što bajera ili stranaca koji dolaze iz drugih zemalja, što naših selera ili naših kupaca koji su hrvatske putničke agencije. Iz 12 zemalja ove godine do sad imamo prijave, od Amerike, Australije, dakle sa dalekih tržišta do Europe i do susjednih zemalja. Pokušavamo našim agencijama dovest kvalitetne partnere koji mogu na svom tržištu prodat Hrvatsku u području posebnih interesa. Cilj konferencije i poslovne radionice je uspostava partnerstva koji će rezultirati novim turističkim dolascima gostiju visoke platežne moći u periodu pred i po sezone. Nama je u interesu da te mjesece, dakle, punimo što je moguće više, da disperziramo goste iz vrha sezone, iz 7. 8. pa i 9. mjeseca. Mi smo posrednici na nekakav način, mi dovodimo strance i domaće, dakle strane i domaće agencije, a na našim agentima, na našim predstavnicima je da strane partnere uvjere da su oni najbolji i najpogodniji za suradnju. Split B2B usmjeren je na poticanje razvoja i prodaje višednevnih složenih turističkih proizvoda, poput paketa aranžmana, skupova i događanja u Hrvatskoj, a sastoji se od edukativnog, poslovnog i promotivnog dijela. U prvom dijelu ćemo imat za sad, koliko znamo, predstavljanje 4 strana partnera koji će našim agentima pokušati objasniti kako nastupati na njihovom tržištu. Dakle, ono što je najvažnije, svima nama je složiti program i napraviti dobar proizvod koji možemo prodati, ali je problem prodaje. Dakle, i mi moramo naučiti kako te proizvode koji su relativno skupi, nisu samo sunce i more, kako ih prodati na stranom tržištu. U promotivnom dijelu kupcima će biti predstavljena Splitsko-dalmatinska, Šibensko-kninska i Zadarska županija kao turističke destinacije, dok će se poslovni dio realizirati kroz B2B workshop. Matchmaking sustav ili informatički sustav je složio raspored stolova i sastanaka u ta dva bloka po 2 sata, bez uticaja našeg, tako da nitko ne može se žaliti da je netko bio u boljem položaju. U sklopu B2B eventa održat će se i okrugli stol na kojem će sudjelovati predstavnici Ministarstva turizma, Hrvatske turističke zajednice, Turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije te predstavnici Europske asocijacije turističkih agencija i turoperatera, a razgovarat će se o Hrvatskoj kao destinaciji turizma posebnih interesa. Radi se o područjima poput enogastro, dakle hrane i vina, poput aktivnog turizma, poput kulturnog turizma, poput arheološkog turizma, nešto što nije redovito i nešto što nije samo iznajmljivanje apartmana ili hotela i kupanje na plaži.
Mi to pokušavamo plasirati zadnjih 6-7 godina. Konačno je došlo do toga da možemo prodavati i da smo počeli prodavati. Kostadinović ističe kako je prije 10 godina Hrvatska u gastronomskom smislu bila potpuna nepoznanica, te da nije bila prepoznata ni kao vinska, a ni kao maslinarska destinacija. Sad se to promijenilo na bolje, mijenja se svakog dana. Evo, neki dan smo imali da su nam još 2 restorana dobili Michelinove zvjezdice. Naša maslinova ulja su na svjetskim kartama, vina su nam već izuzetno poznata, nažalost imamo jako male količine da ih možemo izvoziti, ali ova područja posebnih interesa i ovi naši programi koje mi promoviramo u stvari služe da svi proizvođači svega toga mogu to prodati na kućnom pragu i da gosti dođu i da dožive autohtoni doživljaj. Split B2B održat će se od 11. do 14. ožujka u Splitu i Solinu. Cilj upravljanja razvojem brdsko-planinskog područja je pridonijeti njihovu gospodarskom i svekolikom razvoju u skladu s njihovim posebnostima i načelima zakona kojim se uređuje regionalni razvoj Hrvatske. Kako se zakon o brdsko-planinskim područjima primjenjuje u Srednjoj Dalmaciji, provjerio je Hrvoje Šibenik. U Republici Hrvatskoj brdsko-planinska područja definirana su zakonom o brdsko-planinskim područjima na razini jedinica lokalne samouprave. U smislu istoga zakona status brdsko-planinskih područja u Splitsko-dalmatinskoj županiji imaju sljedeće jedinice lokalne samouprave i to gradovi Imotski, Sinj, Trilj i Vrgorac, te općine Dicmo, Klis, Lovreć, Muć, Podbablje, Primorski Dolac i Šestanovac. Obzirom da znamo za 19. godinu da je vlada usvojila nove zakone o brdsko-planinskom području, razvoju potpomognutih područja i predvidjela sklapanje razvojnih sporazuma, zanima me što je predviđeno, na koji način će se to odraziti za našu županiju i koliko je predviđeni iznos za navedene mjere za našu županiju. Izražavam skromne čestitke na postavljanje ovog pitanja, zato što je jedna od osnovnih stvari koji regionalni razvoj definira je ujednačavanje razvoja među europskim regijama, a pod mjera, odnosno pod politika takve jedne politike je ujednačavanje unutar regionalnog razvoja. U kontekstu toga su ove stvari koje ste vi pitali, dakle, potpomognuta područja, je točno da je donesen novi zakon o brdsko-planinskim područjima, ali doneseni su i određene druge mjere kao što su u kontekstu regionalnog razvoja i tu područja gdje se integrirana teritorijalna područja, odnosno teritorijalna ulaganja posebno tretiraju, također su intervencijski planovi, odnosno intervencijska područja kao isto segment jedan takve politike i promišljanja. Što se tiče samog financiranja i financija, evo što je predviđeno za brdsko-planinska područja. Negdje za brdsko-planinska područja je predviđeno 100, odnosno 117 milijuna kuna na razini 3 godine, a za potpomognuta područja, to su oni koji spadaju u prve 4 skupine indeksa razvijenosti, po indeksaciji nekih 300 milijuna kuna, s tim da je provoditelj, odnosno u ime države je provoditelj Ministarstvo regionalnog razvoja, ono će donijeti program u roku od 90 dana od stupanja na snagu zakona koji je stupio 1. siječnja 2019. godine. I to napominjem, to je posebno bitno za načelnike, gradonačelnike, zato što je i to dio moguće aranžmana koji se zove razvojni sporazum, a to je nešto što predviđa integriranje 3 županije, minimalno 3 županije, i horizontalno kandidiranje projekata, što znači da govorim teoretski da vi kao načelnik jedne općine možete kroz regionalni, odnosno razvojni sporazum kandidirati nešto što je zajedno s ove ostale 2 županije, što se tretira kao županijski projekt, ali se naravno provodi na teritoriju određene općine, a mogu se također i provodi projekti koji su horizontalno povezani, odnosno projekti više regionalnih zajednica. Upravo takvi projekti su vrlo atraktivni i interesantni. Ovo je sad na jednom teoretskoj razini, duže bi trajala rasprava da sad idemo konkretno šta, kako i di, ali ovo je prvi info i ovo je posebno bitno za gradonačelnike. Ne smije se dogoditi da se programi počnu provoditi, razvojni sporazumi i ovi posebni propisi, a da istovremeno nisu spremni na terenu projekti kroz građevinske dozove i slične stvari. Ali vrlo, vrlo je atraktivna tema i baš je za svuka rukave. Pod brdsko-planinskim područjima podrazumijevaju se područja čija nadmorska visina, nagib i vertikalna raštanjenost terena, te njima uvjetovane pedološke, klimatske i druge prirodne osobitosti predstavljaju otežane uvjete za život i rad stanovnika. Na komornoj sceni 55 Splitsko-hrvatskog narodnog kazališta premijerno izvedena drama obitelj britanskog autora Denisa Kellya u režiji Ivana Plazibata.
Suvremeni je to psihološki triler u kome su brutalne scene i dijalozi često dovedeni do ruba apsurda pa prelaze u jednako brutalan humor, a motivi nasilja, morala, obiteljskih veze i rasizma sklapaju se i razlažu kao u nekom bizarnom kaleidoskopu, pokazujući svaki put novo lice. Premijerno na sceni 55 Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu izvedena je dramska predstava Obitelj poznatog britanskog autora Denisa Kellya, koji je poznat kao jedan od najtalentiranijih suvremenih dramskih pisaca. Ujedno, po prvi put je ovaj komad izveden u Hrvatskoj. Temeljno pitanje, ali i svojevrsna poruka u predstavi, stavlja pred publiku izazov. Koliko ste spremni daleko ići kako biste zaštitili svoju obitelj i po cijeni zakona? Jer ulozi su veliki, mir ili istina, pravda ili zločin, obitelj ili samoća. Pod palicom Ivana Plazibata, likove Liama, Helen i Deni, mladi glumci Stipe Radoja, Ana Marija Veselčić i Goran Marković odlično su iznijeli i pokazali svoje glumačko umijeće te ostavili publiku bez teksta. Obitelj je suvremeno dramsko pismo s ritmom trilera i pulsirajućom energijom ulice. Naime, mirnu večer mladog bračnog para prekida dolazak čovjeka oblivenog krvlju. Iz te prve snažne dramske slike autor Kelly gradi svijet u kojem potraga za istinom vodi sve dublje, prema situacijama gdje sve izvjesnosti i sigurnost građanskog života odjednom postaju upitne. Zapravo, publika izvrsno je reagirala. Mogu reći ono da se osjećamo zadovoljni, jer zapravo zatvoreni ste u neku sobu, radite 8 tjedana u mraku i onda izlazite s tim pred ljude i onda je divno kad to ljudima nešto znači. Držali ste nas napete od prve do zadnje minute. A zapravo to je neka vrsta teksta i tako je teksta i tekst radi na tome da držimo napetost. U tom smislu smo zapravo i kao glumački radili na tome, ali ne bi to bilo ništa da nije ovih divnih i krasnih glumaca i zapravo Ane Marije Veselčić, Stipe Radoje i Gorana Markovića koji mogu to voziti od prve do zadnje minute. Može se za obitelj reći da je pravi psihološki triler. Radnja i dijalozi idu iz krajnosti u krajnost, od ljubavi do mržnje uz čak dozu humora. Likovi se potpuno otkrivaju tijekom predstave, a publika je to nagradila aplauzom. Publika je jako lijepo reagirala i živo i s nama je disala u ovoj predstavi i to je nama trebalo, ajmo tako reći. I ne znam što da vam kažem, 2 mjeseca rada sa dobrim redateljem, dobrim glumcima, dobar tekst, ne znam, mislim da se nije moglo nešto drugo očekivati osim ovakvog rezultata i ova tema je jedna tema o kojoj bi se trebalo pričati. Naravno da je uznemirujuća, ali ne možemo samo pričati o lijepim stvarima, trebamo, da bi promijenili nešto, treba se pričati i o ovakvim stvarima. Eto toliko. Teška predstava koju su mladi glumci itekako odradili na razini. Kao bi vam rekao, ja sam još sad ovako vruć od predstave i to pa to, ono, za jedno pol ure ću možda ima neki dojam. A za sad, hvala svima naravno na reakciji, normalno, mislim, radimo ovo za publiku, mislim, ne radimo ovo za sebe da bi jedan drugoga pokazivali ko bolje glumi. Ali kažem, Goran Marković, Ana Marija Veselčić, već smo radili prije s i Plazibatom, strašni ljudi, strašni glumci, strašni režiseri, ali na prvom mjestu kao osobe, izvanredni. Prve dojmove po završetku predstave nije lako sagledati i podijeliti, no poruka je jasna. Da, evo i mi smo pod dojmom. Šta od toga, šta još od predstave. Treba nam jedno pola sata da dođemo sebi malo nakon predstave. To je valjda dobar znak. Svaki od tih likova radi se o tome što je spreman svatko od nas učiniti za svoju obitelj i do koje mjere je voljan ići preko svojih morala i svojih nekih granica onoga što mislimo da je ispravno. I svaki od tih likova ima drugačiji pogled na to što to znači. I tu se događa drama. Teme koje se provlače predstavom su itekako aktualne i bliske publici. Gledatelj doista ima o čemu razmisliti tijekom izvedbe. Ono što drži gledatelja je činjenica kako je cijela drama prožeta situacijom krize i velikim obratima. Uz vjerne prikaze pojedinih situacija na sceni, ovaj komad namijenjen je starijima od 16 godina. Drama Obitelj sa sobom nosi doista velika moralna pitanja. Odluke zauzimaju posebno mjesto, a niti jedna obitelj nije savršena. Svaka ima i tamniju stranu.
Evo nas i u sportskim minutama u sklopu 22. kola druge ABA lige. Košarkaši Splita utorak će gostovati kod Heliosansa u Domžalama. Evo najave utakmice. Nakon pobjede protiv Boska na Gripama u sklopu domaćeg prvenstva, pred Splitom je novi izazov. U sklopu posljednjeg kola druge ABA lige žuti putuju goste Heliosu u Domžale. Hvala Bogu, došli smo do posljednjeg kola. Idemo gore. Želja moja će se nadam se ostvariti, to je da imam bar dvije izmjene za iduću utakmicu. Nije sigurno, ali to nadam se dosta da će zdravstveni bilten biti takvi i da ćemo moći računati na dva igrača da nam napravi izmjenu. Što tiče ekipe Domžala, nema dugo da smo igrali s njima ovdje. Sigurno će i oni htjeti zaključiti ligu na najbolji mogući način, čemu se nadamo i mi, pa ćemo biti pametniji sutra na večer. Žuti će protiv Heliosa nastupiti sa svim raspoloživim i zdravim igračima. Zna se ko putuje, putovat će par igrača koji, pošto mora ima 10 igrača, znači imat ćemo 3 ili 4 igrača koji će samo sjediti, neće moći participirati. Ali to je tako i sad od igrača koji igraju, naravno da se od njih očekuje više nego 100% angažman. I u uvjetima kako jesu, mi ćemo izvući maksimum i optimalno igru prilagoditi toj situaciji. Biće tu nekih sad rošada, da vam ja sad ne pričam, jer ne izmjena kako da na način da gledajte, treba ako igrati 60 igrača, znači da jedan mora igrati minimalno svaki 33 zarez nešto minuta po utakmici, što nije lako. Ali lako na lako oni će igrati, u to nema sumnje i svi ćemo ostati tu, obućemo žutu majicu i mi idemo igrati kada nas je 12. Sad ćemo neke, sigurno da će izvedba taktičko-tehnička u nekim segmentima biti modificirana, ali to ćemo sutra prije utakmice sve definirati. Helios je izgubio 3 susreta u nizu, međutim sve su igrali na gostovanjima. Na domaćem terenu ipak su puno neugodniji. Puno su jača momčad kući nego vani, mada smo ovdje pružili dosta bezgodni trenutaka, dosta smo ih lomili. Imaju i snagu pod košen, imaju solidan šut, igraju tranzicijski dosta dobro, što će treba zatvoriti, pogotovo kad igraju kući. I sad sve ovisi o danu kako ide, ako je lagano otvore utakmicu, sigurno će biti teško cijelu utakmicu to parirati, a to moramo krenuti odmah od početka čvrsto, odnosno ono standardno što manje više se uvijek kaže za svakog protivnika, pogotovo kad ideš u goste. U prvom dijelu sezone Split je na domaćem terenu slavio protiv ekipe iz Domžala. Sada se također nadaju pobjedi. Protiv Domžala ćemo postaviti način igre da tražimo pobjedu. To se nema uopće kriti. Koji smjerno će ići utakmica, to niko ne može znati. Ali mi ćemo postaviti stvari tako da igrače naravno moramo određenu segmentu će mi mora usmjeren način da je taj utrošak energije dugotrajniji, ali ćemo opet tražiti način da se gleda kako da ostvarimo pozitivan rezultat. Jer mislim nema inače smisla niti da idemo gore, niti razumijete, najbolji trening igrača kad su uvijek motivirani da ne samo da daju sve od sebe što se podrazumijeva, nego da uvijek gledamo sa taktičke strane kako ćemo izvući pozitivan rezultat. Sa je na nama da to sprovedemo. Novi trener žutih nije želio posebno komentirati proteklu sezonu. O planu vam neću govoriti jer je još rano, a ocjenu sezonu ja dao na kraju sezone ako nemate ništa protiv. Ja sam rekao i zadnji put da bi razloga za plakanje bilo dosta, a mi nismo ovdje da plaćemo. Znači, ovdje smo da napravimo u ovoj konkretnoj situaciji da izvučemo maksimum. Jer ako budemo puno plakali, onda ćemo se skrivati za toga, to nije dobro. Bilo moji igrači, bilo ja osobno, smo u poziciji koji jesmo, imamo funkcije koje imamo i to nosi određene odgovornosti. Od njih ne bježimo i preuzimamo ih na sebe. Susret između Heliosa i Splita na rasporedu je sutra s početkom u 19 sati. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti mreže TV Split. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.